najprije treba Bogu zahvaliti da su naši pradjedovi ovdje našli sebi svoju domovinu na obroncima Psunja. Dakle, sama priroda je prelijepa, ovdje imamo i mogućnost ljetnog i zimskog turizma. A mi Franjevci smo, ovdje se uključujemo, evo ponajprije naša crkva. Ona je spomenik kulture, dakle, nulte kategorije. Uz to što je, dakle, tu crkva, tu je i naš samostan, rekoh, star više od 300 godina. Dakle, sve to spada u turističku ponudu. Imamo Biblijsko-arheološki muzej koji je ovdje od 2005. godine. I gledajte, to je nešto jedinstveno u ovom dijelu Europe. Dakle, kroz Bibliju ljudima govorimo kako je Bog, evo, sišao među ljude i kako Bog želi čovjeku pomoći, da je Bog zapravo najveći prijatelj čovjekov. Cernik od davnog 13. stoljeća se spominje kao mjesto smješteno između dva brda koja su blagoslovljena položajima za vinovu lozu. Kad vidite ovu djecu iza nas, znači to je naša budućnost. Stalno govorimo o iseljavanju, stalno razmišljamo kako je negdje drugdje ljepše, a kad pogledate ovdje, gdje je ljepše nekako od svoje kuće.